dosta strepnji, bilo je treme pred sam početak, ali evo sad kad je to sve nekako krenulo i zahuktalo se, stvarno predivno. Hvale vrijedan projekat koji stvarno ima tu humanitarnu pozadinu iza sebe. Poznate osobe spojene sa dobrotvornim radom je nešto što ne može izostati uspjeh. Giuliano, njegova supruga, kao poznate ličnosti ovdje večeras, sve je organizirano za pomoć udruzi Sanos. Božena Anić je jedan veliki motor iza te udruge i imamo jako dobru suradnju s njom. Onaj motor svega vezano za djecu oboljelo od bolesti uzrokovanih rakom u Splitu, ali njezin rad isto tako se proširio i na cijelu Republike Hrvatskoj i pomogla je značajno za preseljenje Klaićeva u novu lokaciju Olivera. Sjajan projekt, evo vidimo i pozivu da je prepuna večerašnja sala i koliko znam ovo je treća ovakva večera na području naše županije. Netko me već pitao da li bi županija bila domaćin ovakvom jednom okupljanju. Ja sam vam rekao na prvu i pri tome ostajem svakako da ovo je zaista nešto prekrasno. I evo i večeras u ime županije, u ime mog ovdje tima uručili smo na mali poklon, 10.000 kuna za rad ove udruge, ali županije tijekom godine pomogne i ovu udrugu i još 50 drugih humanitarnih udruga na području grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije. Vidjeli smo tu jako puno ljudi šarenih, jer, kako je rekla naša draga iz udruge, dakle Božena, rekla je svih boja, svih vrsta i svega misli na nas političare. Tako da smo sjedili zajedno tu i mi s jedne i mi sa druge strane, neću reći lijeve ili desne, jer toga nema. Jer smo svi u istom, svi smo za istu svrhu, na isti način, sa istim željama. 3 večeri sigurno nisu dovoljne za Split da pokaže veličinu srca. Znate, Splićani će odmah reći, ma šta 3, 30 ako treba. Naravno, šalim se, ali sigurno će biti još večeri. I volio bih da i grad Split bude jedan od pokrovitelja ili organizatora zajedno sa vama ili sa nekom od udruga jedne od tih večeri. Prekrasno je. Svi su veseli, zadovoljni. Mislim da je prilika takva i da naša udruga Sanos to zaslužuje. Jako se lijepo osjećam, jako se dobro zabavljam. Ovdje sam u društvu sa svojim kolegama i glazbenicima i prijateljima, tako da jako je lijepo. Prvi put sam tu, nisam do sad imala prilike sudjelovati, ali evo ovo me stvarno veseli, nadam se da će još biti prilike. Na koncu je večer ispala više nego uspješna. Zapravo nismo očekivali da ćemo popuniti maksimalan broj gostiju. Zapravo imamo i prebukiranu dvoranu, ali u dvorani uvijek ima mjesta za stolicu više. I zapravo smo presretni što smo prikupili toliki broj gostiju i zapravo samim tim toliki broj donacija za udrugu Sanos, to je klub roditelja djece oboljele i liječene od malignih bolesti. Ovdje u Splitu sva prikupljena sredstva idu za njih. Jako smo sretni zbog toga. Samo mogu kazati hvala u ime roditelja i sve naše djece. Bilo je zaista predivno, jedno lijepo druženje sa puno dragih ljudi. Zaista, evo, nešto za pamćenje da se napravilo ovako nešto lijepo za našu djecu.